Sredinom srpnja na snagu je stupio novi pravilnik prema kojemu će po završenoj specijalizaciji liječnicima biti lakše otkazati suradnju ustanovi koja ih je specijalizirala. Naime, ukoliko odluče promijeniti poslodavca prije otplate duga u bolnici u kojoj su se specijalizirali, morat će podmiriti samo trošak specijalizacije na ne i bruto plaće koju su primali 4 godine. Konačno se možemo osjećati kao ljudi i ravnopravni građani Republike Hrvatske. Konjuh dodaje kako je do sad bilo nelogično da liječnici koji rade za bolnicu, odnosno državu, nemaju slobodu odustajanja od specijalizacije ili promjene lokacije iz bilo kojeg razloga. U Dubrovniku će, kako kaže, ipak ostati. Sporno je to što smatram da su ovi ugovori do sada da su lihvarski, da nisu napravljeni kako bi trebali biti po ustavu i zakonu. Izmjene pravilnika imat će negativan utjecaj prvenstveno na financijsku situaciju bolnica. Ne ide na ruku jer je naknada obveze za prestanak rada nakon završene specijalizacije prije roka mala i to je opasnost da i veći broj specijalista mladih ode. Po starim pravilima, ukoliko je liječnik specijalist htio promijeniti ustanovu u kojoj radi, morao je bolnici platiti od 200.000 do 5 milijuna kuna. Iz ministarstva se nadaju kako bi novom promjenom više liječnika odlučilo ostati u Hrvatskoj.